Andrej Plenković na sjednici Sabora najavio povećanja plaća svim državnim i javnim službenicima od 6,12%, no u tri vala po 2%. Cijena toga je odgoda smanjenja stope PDV-a za 1%. Sindikati nezadovoljni, štrajk u školama se nastavlja. Gradonačelnik održao sastanak s predstavnicima ugostitelja s područja stare gradske jezgre i kontaktne zone. Uključujemo se uživo sa Straduna s predsjednikom udruge ugostitelja. Predsjednik gradskog vijeća Marko Potrebica oštro komentirao skandalozno pismo koje je stiglo iz Trebinje od tamošnje boračke organizacije. Jučer održan sastanak upravnog vijeća javne ustanove Rezervat Lokrum i gradonačelnika. Ivica Grilec ipak ostaje na mjestu ravnatelja, a mogu se očekivati i nova zapošljavanja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku Dubrovačke televizije. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković najavio je danas na sjednici Sabora povećanje plaća od 6,12% za sve državne i javne službenike. Bolja je to ponuda od prethodne, iako bi se i sada povećanje odvijalo u tri vala, a uz to bi se odgodilo smanjenje stope PDV-a za 1%. Sindikati su ovaj prijedlog odbili i najavili nastavak štrajka. U Saboru Republike Hrvatske premijer Andrej Plenković podnio je izvješće o radu vlade. Pohvalio je sebe i suradnike zbog, kako kaže, niza uspjeha koji su ostvarili u protekle tri godine. A između ostalog se osvrnuo i na štrajk prosvjetara te istaknuo sljedeće. Mi razumijemo nestrpljenje zaposlenih u obrazovanju, zdravstvu i drugim javnim službama i poštujemo njihov stav da bi plaće trebale biti još veće. Međutim, držimo da nakon povećanja plaća svim državnim službenicima od 11,5% u tri godine i ponude koja je bila neki dan na stolu za 4%, govorimo o obrazovanju, štrajk kojeg smo sada svjedoci nije po našem sudu opravdan. Ponudit ćemo povećanje plaća u idućoj godini od 6,12% svim državnim i javnim službenicima po tri vala povećanja po 2%. Svim. Dobar ali nedovoljan iskorak za premijera, tako su i sindikata danas komentirali najavu predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Naime, stav sindikata je da premijerov način komunikacije putem saborske govornice nije primjeren, a usto su ukazali na činjenicu da su oni od samog početka tražili određivanje koeficijenata složenosti posla, a ne povećanje osnovice. Prvo ja bih izrazio iznenađenje da je prvi puta jedan premijer dao više nego što su sindikati objavili da traže. Pa, na primjer, on nudi 6,12, a sindikalni zahtjev je bio 6,11. Za cijelu jednu stotinku. Gledajte, pa to još nisam doživio ovih 30 godina koliko radim ovaj posao. Drugo, ovih 2+2+2. To je, ljudi, super prijedlog kao startni prijedlog za pregovore o osnovici. Jer prošle godine je bilo 2% su startali s time, mi smo navukli do 5%. Pretprošle godine su startali s 0%, mi smo navukli do 6%. To vam je tih 11,5%. Sada se vlada kiti tuđim perjem. Pa da nije bilo nas, bilo bi 2%, a ne 11,5%. Štrajk se nastavlja, poruka je sindikata koji će do kraja tjedna objaviti novi raspored za škole za sljedeći tjedan. Podsjetimo, osim osnovnih i srednjih škola, u štrajk bi mogli i fakulteti. Iako još nije poznat datum, najavili su kako su donijeli odluku, te kako od nje neće odustati. Turistička sezona u Dubrovniku za mnoge ugostitelje još uvijek traje, pa tako i za poznatog dubrovačkog ugostitelja Stjepana Perića. Bilo je problema i bit će ih, ali svakim danom svi turistički djelatnici, a ne samo ugostitelji, mogu svojim radom doprinijeti razvoju još bolje turističke sezone. Ova godina je bila godina velikih očekivanja i nada, ističe Perić. Ako sad sve pogledamo i zbrojimo, u stvari sezona još traje, još je prerano zbrajati, ali već se vidi to konture svega pomalo. Mislim da je sezona bila na nivou prošle godine, što znači, kratko rečeno, vrlo dobra, odnosno odlična sezona. Osim osvrta na sezonu koja još uvijek za mnoge ugostitelje traje, Perić se dotaknuo ograničenja glazbe na javnim površinama. Mi živimo od ovih turista koji su došli u Dubrovnik da bi nešto doživjeli, a ako mi njih šaljemo na spavanje u 11 sati ili 11 i po,
onda je to loša slika za Dubrovnik i za Hrvatsku. Osim radnog vremena, važno pitanje za sve ugostitelje predstavlja i ugovor o zakupu javnih površina. Idu novi ugovori, ja očekujem da će biti korektni, prvenstveno, da se neće srljati i kad vidimo o čemu se radi, onda ćemo znati konkretno šta dalje i kako ćemo dalje. Mislim da će tu biti isto sve najbolje. Rad u turizmu je jedna velika ljubav koju mnogi naši sugrađani imaju još od davnih dana. Zajedničkim, predanim i kvalitetnim radom puno se toga može postići, pa tako i biti kao i do sada u vrhu i uz bok mnogim svjetskim turističkim destinacijama. A upravo su osvrt na sezonu i novi ugovori o zakupu javnih površina bili tema sastanka gradonačelnika Mata Frankovića i dubrovačkih ugostitelja. Prvi put grad Dubrovnik i ugostitelji sklopit će ugovore za javne površine na 5 godina, ali uz 5 godina moratorija. No više detalja o sastanku i što je sve odlučeno zna Marta Vukadin, koja se nalazi u društvu predsjednika ugostitelja Dubrovnik Ante Vlašića. Marta, kako je protekao sastanak i jesu li ugostitelji zadovoljni? Pa sastanak između dubrovačkog gradonačelnika i ugostitelja grada Dubrovnika možemo reći da je protekao dosta mirno. Gradonačelnik u uvodnom dijelu istaknuo kako je dobra ova turistička godina i sezona koja nam još uvijek traje. Uz to je dodao kako su imali nekoliko problematičnih situacija, 12 ugostiteljskih objekata je sankcionirano oduzimanjem javne površine, a do kraja ovog mjeseca još dodatna 2 ugostiteljska objekta trebala bi biti sankcionirana zbog buke, također oduzimanjem javne površine, a o ovoj i ostalim temama o kojoj se raspravljalo na sastanku razgovaramo s predsjednikom udruge ugostitelja Dubrovnikom Ante Vlašićem. Evo, možete nam vi možda reći kakva je situacija što se tiče, ovo uvodno smo rekli, gradonačelnik je rekao do 1. rujna zapravo nije bilo nikakvih pritužbi vezano za ugostitelje i glazbu koja se puša na javnim površinama, a onda od 1. rujna da su počeli pristizati razne prigovori i pritužbe. Pa, dogodilo se, ja mislim da niko nije ciljao točno taj datum, da će li neko pravi probleme ili neće, ali ne bi se uopće nešto pretjerano fokusirao puno na to. Mi imamo priču, imamo preko 600 ugostiteljskih objekata u Dubrovniku i 12 sankcioniranih je nekakvih 5%, to je premala brojka uopće da bi se fokusirao, sami se fokusirati na 95% koji dobro rade. Što se tiče nekih novosti, do godine nam dolaze i tu neke možda novosti vezano za puštanje glazbe na javnim površinama. Da, gradonačelnik je evo sad najavio da su u razgovorima nakon ankete koje su napravili u suradnji sa jednom agencijom, da su odlučili da će u vrijeme trajanja dubrovačkih ljetnih igara produžiti, odnosno dozvoliti puštanje glazbe na otvorenom nakon do ponoći 30, a ne kao do 11.30 kako je bilo do sada. Moja napomena je da mislim da je to korak naprijed, ali da bi bilo dobro da se razmisli o produžetku tako tokom cijele sezone, znači od 1.6. do kraja 9. mjeseca, zato što su nam u predsezoni i posezoni realno najbolji gosti. Možemo reći zapravo da ovaj sastanak protekao dosta mirno, nije bilo nikakvih većih rasprava. Čuli smo novi ugovor koji ćete potpisati vezano za javne površine, ide na 5 godina. Pa slušajte, mislim, nema potrebe da mi radimo ikakav problem ako problema realno nema. Mi kad smo imali realne probleme, mi smo davali pozornost tome i dizali smo svoj glas, s obzirom da je evo i gradonačelnik i gradska uprava, ja im se na tome zahvaljujem, su poslušali neke naše prijedloge, izašli su susreti, napravili su nekakve ustupke, odnosno ne samo ustupke, nego su jednostavno prihvatili realnu situaciju. Ponudili su našim kolegama ugovore na 5 godina, maksimalno zakonski moguće, i to je jedan veliki korak naprijed. Evo, neki su se od vas možda dotakli toga da neće se moći ostvariti neke značajne investicije u tih 5 godina. Je li smatrate da je to tako ili... Da, za onoga ko bi sad iz početka počeo po svoj posao, nije dovoljno. Za nas koji smo već u tom poslu malo duže vremena će biti lakše u svakom slučaju. Bilo bi dobro kad bi cijeli taj proces, odnosno taj rokovi trajanja bili 7 ili 10 godina, ali s obzirom da trenutne zakonske regulative dopuštaju preko 5 godina, moramo se tome prikloniti. Čuli smo 5 godina javnih površina, 5 godina zakupa i 5 godina moratorija. Što će to sve skupa značiti? Pa to će dati određenu sigurnost našim kolegama ugostiteljima da mogu konačno se fokusirati na malo bolju kvalitetu, da se mogu fokusirati na
konstantnost rada, kontinuitet, na uređeniji princip i da jednostavno neće se više bojati što ih čeka iduće godine. Tu se također dovelo i pitanje mastolovaca. Da, mislim, mastolovci. Mastolovci su neophodna stvar koju će naše kolege morati ugraditi. Ja se iskreno nadam da će svi naći nekakav modus da to ugrade. Ja se iskreno nadam da ćemo možda u suradnji sa vodovodom pokušati još i naći nekakve nove modalitete da se popravi situacija i sa enzimskom razradnjom koju smo dobili ponude od nekakvih dobavljača, tako da vidit ćemo na koji način će to biti. Većina kolega mojih ugostitelja je već počela ugrađivati ili je već ugradila. Drago mi je da je stavljena ta nekakva godinu dana prilagodbe. Ja vjerujem da ćemo mi, s obzirom da nam je svima želja da grad bude kako treba, da ćemo to napraviti. Evo, možda vaš zaključak s ovog sastanka? Zahvaljujem se još jedan put svojim kolegama, zahvaljujem se gradonačelniku, službenicima grada koji su evo konačno nakon par godina što smo počeli surađivati napravili nekakve velike korake unaprijed. Evo za kraj još nismo spomenuli oduzimanje javne površine 10% za sve oni koji imaju više od 25 kvadrata. I dalje mislimo da to nije dobra stvar, a priori oduzimanje, zato što čemu oduzimati nekome prostor samo zbog toga što da bi se oduzela, a nikome ne smeta. Hvala vam puno. Hvala vama. Danijela, toliko od nas, a naravno mi se vraćamo tebi ponovno u studiju. Hvala Marte, tebi i tvome gostu. Nove provokacije i iskrivljavanje istine iz Trebinja. Tamošnja borilačka organizacija poslala je skandalozno pismo gradu Dubrovniku i Županiji u kojem navode kako su oni bili žrtve 1991. Donosimo oštru reakciju predsjednika gradskog vijeća Marka Potrebice. Pa se isto ka ništa novo, nastavak teza velikosrpske politike. Ja vjerujem da ćemo za koju godinu po njihovoj verziji priče ispati smo mi sami sebe na kraju gađali nakon što smo sami palili gume. Pa razlog zašto uopće reagiram na ovo suludo pismo je poruka prije svega trebinskom javnosti. Pogledajte međunarodne izvore, nemojte dozvoliti da vas razni pojedinci koji su mentalno ostali u ratu kojeg su započeli i izgubili uvedu u neke nove sukobe. To nikome ovdje nije potrebno. U ovaj grad su svi dobro došli, oni koji ga ne svojataju, koji ne svojataju našu povijest, našu kulturu, a koji su se spremni naravno ispričati za sve ono zlo što su napravili u našem gradu 1991. godine. Nakon špekulacija o mogućem odlasku Ivice Grileca s mjesta ravnatelja javne ustanove Rezervat Lokrum, danas smirenje situacije. Održan je sastanak s upravnim vijećem, odgovorene su određena pitanja, a mjesto ravnatelja za sad ostaje popunjeno. Informacija o isplati prekovremenih sati i bonusa zaposlenicima Rezervata Lokrum šokirala je javnost, a da se nešto sumnjivo događa potvrdio je i gradonačelnik Mato Franković, koji je iznio svoje čuđenje načinom vođenja te javne ustanove. Nevjerojatna situacija da su apsolutno svi nagrađeni, pa i oni koji su hranili magarca. Dakle, to je uistinu nešto što je po meni nevjerojatno. Ali možda postoji i objašnjenje za to. Ali što će nam sistematizacija, što će nam bilo što ako se svaki mjesec nagrađuju apsolutno svi na Lokrumu. Znači da bi mi trebali vi svi prezadovoljni sa situacijom na Lokrumu, a nismo. Nismo prezadovoljni ni sa čistoćom, ni sa održavanjem zelenila. Mislimo da može puno brže, više i učinkovitije. No danas su stvari nešto drugačije. Jučer je održan sastanak gradonačelnika i upravnog vijeća te javne ustanove. Sastoji se od 5 članova, od kojih je jedan predstavnik radnika. U vijeću su Zlatko Begušić, Bega, Filip Žaja, Zoran Obradović, Nikolina Korać i Mateo Kristović. Ako je suditi prema gradonačelnikovim riječima, Grilec ostaje ravnatelj. Pa mislim da sam jasno istaknuo stav grada Dubrovnika, gradske uprave grada Dubrovnika o načinu postupanja i ponašanja za neko buduće razdoblje. Dali smo i nekako vrijeme prilagodbe i neke obveze kako upravnom vijeću, tako i samom ravnatelju koji je izvršitelj i očekujemo puno dobrih stvari u Lokrumu da se dogode u narednom razdoblju. A ako se one dogode, onda ćemo i o tome razgovarati. Ajdemo pozitivno, dajmo priliku da vidimo da se neke stvari promijene. Franković dodaje kako će se uskoro usvojiti nova sistematizacija radnih mjesta na Lokrumu, a nakon što se to riješi, ističe gradonačelnik, više neće biti alibi priča. Jeste li dobili logično objašnjenje za isplatu bonusa svim radnicima i prekovremeno? Pa u jednom velikom slučaju jesam. Što to znači? Pa to znači da je većina onih isplaćenih dodataka bila opravdana.
Na Lokrumu ne bi trebalo biti otkaza. Prema gradonačelnikovim riječima mogu se uskoro očekivati nova zapošljavanja, za sad dva radna mjesta, i to kako bi se izbjegao veliki broj prekovremenih sati koji izlazi izvan zakonskih okvira. U sinoćnjoj emisiji Točka gledišta gostovali su HDZ-ov Teo Andrić i MOST-ov Pero Jerković na temu političke časti i poštenja. Kad se spomenuo rad i funkcioniranje Županijske skupštine, između Andrića i Jerkovića je zaiskrilo. Je li časno od vašega najjačega člana, ja ga ipak smatram najjačim čovjeku u Saboru, jer... Dobro. Da se pojavi na Županijskoj skupštini 4 puta do sad, isključivo kad su vijećnička pitanja i kad snima televizija. I da iziđe, izbombardira, i kad završe, kad ode televizija, on se makneća. Je li to časno bavljanje politikom? A tako znači pa radi Nikola Grmoja? Pa nije. Evo, ja sam ga snimio da tako radi. Dobro, trebate shvatiti da smo mi u Županijskoj skupštini manjina, da ono što župan odluči na njihovom klubu vijećnika se dogovori, to mora proći. Znači, nikad, evo, ja sam... U prošlom sazivu bio, u ovom sam sazivu skupštine, znači nikad nije došla upitna bilo koja, pomalo ono komitetski djeluje iz onih nečasnih vremena što ste rekli, ono, nijedna odluka se, ne da ne može, da se dogodi da ne prođe, nego se ne preispitiva na Županijskoj skupštini. Vrijeme je da Hrvatska ukine županije. Da Hrvatska ukine županije? Ukine županije, jeste. O, ljudi moji, ti član Županijske skupštine, pa zašto? Govoriš da treba ukinuti. Pa treba ukinuti. Moca, istine da se... Pa mislim, meni neće biti žao tih mojih 1000 kuna. Nek se ukine Županija, jer meni nije žao tih 1000 kuna. Kako je Dubrovački portal Prvi objavio, prilikom radova na sanaciji pločnika ispred crkve Svetog Vlaha, pronađen je povijesni pločnik iz 14. stoljeća. Veliko je to arheološko otkriće koje se pomno dokumentira i analizira, a u kojoj su fazi radovi i hoće li biti gotovi do otvaranja poznatih dubrovačkih kućica, saznaćemo u prilogu. Radovi na sanaciji pločnika oko Orlanda idu punom parom. Stari kamen prvo se uklanja posebnom tehnikom. Onda se stari kamen koji je uklonjen pažljivo deponira i čisti od naslaga koje su bile pri njemu. Novi kamen koji se izabrao uz nadzor konzervacijskog odjela se donosi ovdje i ručno obrađuje. I nakon toga se ugrađuju novi i stari kamen u slojeve od kamenog agregata, vapna i cementa. Sanaciju provodi Zavod za obnovu Dubrovnika temeljem preporuke konzervatorskog odjela, i to u obuhvatu od 300 metara kvadratnih. Osigurali smo sredstva za to u ovoj godini i evo sad su se stekli uvjeti kad je malo popustila sezona i pritisak da se radovi izvode. Radove izvodimo temeljem preporuke konzervatorskog odjela u Dubrovniku i svi radovi se vode pod njihovim nadzorom. A stručni nadzor svakodnevno u ime zavoda obavlja i viši savjetnik za poslove pripreme i nadzora Andrija Tolja, kojeg smo upitali hoće li radovi biti gotovi na vrijeme, odnosno do početka Dubrovačkog zimskog festivala. Mi smo sa radovima nešto ispred rokova, tako da očekujemo da bi to trebalo biti nešto ranije, možda tjedan ili 10 dana ranije od ugovorenog roka. Time će ovaj dio oko Orlanda dobiti uskoro u potpunosti novi sjaj, a sljedeće godine zavod planira sanirati pločnik na cijelom platou oko crkve Svetog Vlaha. Svećeničko ređenje don Roberta Karačića bit će u subotu 19. listopada u crkvi Svetog Nikola u Cavtatu, a svoju mladu misu slavit će u nedjelju. Slijedi kratki informativni blok. Svake godine 16. listopada obilježava se Svjetski dan hrane. Ovaj datum je izabran jer su tada Ujedinjeni narodi 1945. osnovali Svjetsku zdravstvenu organizaciju, dok samo obilježavanje datira od 1980.
Dan je to kada se podsjeća na činjenicu da je hrana preduvjet ljudskog opstanka i blagostanja, te temeljna ljudska potreba, podsjeća se na važnost hrane i na to da još uvijek u svijetu nema dovoljno hrane za sve. Ovogodišnja tema Svjetskog dana hrane vezana je uz povećanu stopu pretilosti, s obzirom na činjenicu da je u svijetu 670 milijuna odraslih i 120 milijuna djece pretilo, dok s druge strane, prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u svijetu gladuje oko 870 milijuna ljudi. U subotu 19. listopada s početkom u 10 sati u župnoj crkvi Svetog Nikole u Cavtatu bit će svećeničko ređenje don Roberta Karačića. Robert Karačić treće je dijete od sedmero braće i sestara obitelji Karačić. Među kandidate za đakonat i prezbiterat na naslov Dubrovačke biskupije primljen je 16. ožujka 2016. a 2018. stekao je akademski naziv magistar teologije. Za đakona je zaređen 9. studenog 2018. u Dubrovačkoj katedrali Gospe Velike, te svoj pastoralni praktikum obavio u župi Svetog Mihajla u Dubrovniku. Svečano euharistijsko slavlje i podjelu sakramenta Svetog Rada predvodit će dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić, dok će don Robert u nedjelju 20. listopada slaviti mladu misu u hotelu Croatia u Cavtatu. Na 6. izdanju Good Food Festivala, osim gastro radionica, brojnih prezentacija i gostovanja, organizirane su i tematske večeri, a jedna od njih bit će i večera uz film, koja će se održati u petak. Večer koja je inspirirana filmom ponudit će večernju projekciju filma Stramputica uz odličnu hranu i priliku za nešto drugačiji gastrofilmski doživljaj. Uz zanimljiv i, kako organizatori najavljuju, maštovit meni i vrhunska vina, cjelokupni doživljaj upotpunit će i nastup dubrovačke jazz pjevačice Maje Grgić. Sutra od 20 sati budite uz Dubrovačku televiziju i emisiju 1 na 1. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. I stigli smo do sporta. Vaterpolisti Jug Adriatic Osiguranja očekivano su osvojili prvo mjesto u četvrtfinalnoj skupini Kupa Hrvatske, koja se posljednja dva dana održala na bazenu u Gružu. Momčad trenera Vjekoslava Koberščaka u tri odigrane utakmice ostvarila je maksimalan učinak. Jugaši su prvo nadigrali splitski Požg s čak 22-4, a potom u drugom kolu bili bolji od šibenskog Solarisa 15-6. U posljednjem kolu Jug je očekivano svladao i splitskog Mornara 16-5. Uspjehom u četvrtfinalnoj skupini Jug je ostvario plasman na završni turnir Kupa Hrvatske. Nakon što su u prvom kolu ostvarili pobjedu u Splitu, malonogometaši Omble premijeru pred svojim navijačima okrunili su pobjedom nad malonogometnim klubom Jezera. U prilogu koji slijedi donosimo detalje utakmice, ali i izjave glavnih aktera. Prvi nastup pred svojim navijačima Omble je zaključila s minimalnom pobjedom. Utakmica je bila zanimljiva, borbena, ali neizvjesna do posljednje sekunde. Mogli smo zabiti možda još koji gol. Mislim da je realno da smo imali šansi 1-1, 2-3 puta, moglo biti 2-0 i 3-0. Protivnik je bio jako dobar, čvrst, iskusan, ali mi za sasvim zasluženo smo dobili. Fali nam, imamo te neke, samo reći, dječje bolesti još uvijek u završnici, još uvijek ne znamo, nemamo tajming u nekim stvarima koje radimo, to će doći kroz sezonu. Pa evo, jedna čvrsta borbena utakmica, samo jednim golom, obrane su bile na vrhuncu. Evo što reći, druga pobjeda u dva kola, nismo mogli bolji start zamisliti. Veliku radost Omble donio je kapetan Antonio Drašković u 23. minuti utakmice. Evo, ovaj put je mene posrećilo, drugi put će nekoga drugoga i eto, najbitnije da smo pobjedili. Čestitao bi ovoj publici što su došli u ovakvom broju i volio bi da nas nastave ovako podržati. Svi su suglasni kako u Mokošici nedostaje sportskih događaja. Bilo je dobro ispunjena dvorana, ne mogu sad ocijeniti koliko ljudi, ali ovo što smo planirali, nekako ovu tribinu, bila je puna, tako da zadovoljni smo. Nadamo se da će ovako nastaviti dalje. Da, to smo mi očekivali. Očekivam samo da će, kako naši rezultati budu bolji i kako ide sezona, da ljudi će malo to više primijetiti i da će biti još više. Očekujem još i bolje. Ovo je danas bilo odlično, zadovoljni smo, ali imamo, želimo da to bude još, da ovo bude neosvojiva utvrda.
Ombla je u Strogir jedina s maksimalnim učinkom, a u trećem kolu očekuje gostovanje u Šibeniku protiv istoimenog domaćina koji je u dva odigrana kola osvojio jedan bod. U vikendu za nama vrijednu pobjedu ostvarili su nogometaši Gošk Dubrovnika koji su pred svojim navijačima u županijskom derbiju svladali Neretvu 2-1. Baldo Cicijelj pogotkom u 62. minuti doveo je Gošk Dubrovnik u vodstvo, međutim gosti iz Metkovića stigli su do rezultatskog egala u 73. minuti. Veliku pobjedu Gošku osigurao je vratar Dado Kristić, pogotkom u 92. minuti utakmice. I u nas uvukla mala, ajmo reći, kriza zbog malo dužeg perioda bez pobjede, pogotovo na domaćem terenu. I bila je, kažem, teška utakmica, na kraju, na sreću, uspjeli smo izvući pobjedu. Momčad trenera Milana Petrovića s ovom pobjedom stigla je do 10. osvojenog boda, s kojim je ujedno iskočila na 10. mjesto na ljestvici. Da, tako se potrefilo i nadam se da ćemo sad malo više bodova skupljati u idućim kolima, da ćemo se popet na tablici, doći u gornji dio tablice gdje i zaslužujemo biti. U idućem kolu Gošku Dubrovnik odlazi u Split, gdje će igrati protiv radničkog nogometnog kluba Split. Pa da, Split je dobra ekipa, pojačali su se odlani, ono, po pričama, pretendenti na prvo mjesto. Ali evo, mislim da možemo se nositi s njima kao što smo se nosili sa Junakom prije dva kola na njihovom terenu. Izgubili smo, ali u gusto sve je to bilo tu negdje, tako da i sa Splitom će biti isto borba, ali mislim da možemo izvući pozitivan rezultat. Nakon 8 odigranih kola, ljestvicu predvodi Junak iz Sinja, koji ima 17 osvojenih bodova, a slijede ga Sloga i Uranija s bodom manje. Na posljednjem mjestu je Neretvanac, koji je u 8 kola osvojio tek 4 boda. A o vremenu u danima pred nama više ćete doznati za nekoliko trenutaka u detaljnoj vremenskoj prognozi. Sutra će biti djelomice sunčano s promjenljivom na oblakom, malo kiše može još pasti uglavnom na istoku i jugu i to uglavnom prije podne. Vjetar na kopnu slab, na Jadranu slab do umjeren, jugozapadni i sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 8 do 12, na Jadranu između 14 i 19, a najviša dnevna uglavnom između 19 i 24 Celzijeva stupnja. Sutra će u našoj županiji biti malo oblačno, danju sunčano, bit će pretežno tiho ili uz slabu buru, a temperatura zraka iznosit će 23 Celzijeva stupnja. U gradu će biti slični vremenski uvjeti, tijekom jutra puhat će slaba bura, poslije podne i zapadnjak, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 15 do najviših dnevnih 23 Celzijeva stupnja. Na Dubrovačkom će području i sljedećih dana prevladavati pretežno vedro i sunčano, uz povremenu na oblaku. Temperatura zraka kretat će se oko 22 Celzijeva stupnja, a puhat će slaba bura u okretanju na jugoistočnjak. U prvom dijelu dana će biometeorološke prilike još uvijek biti razmjerno nepovoljne, ali će se tijekom dana poboljšavati. U drugom dijelu dana će tegobe od kojih su meteoropati i kronični bolesnici patili popustiti, pa bi neki ljudi mogli osjetiti poboljšanje općeg stanja. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik, ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije. Obzirom kako je listopad mjesec borbe protiv raka dojke, u emisiji I to je život od 20 sati upravo na tu temu gostuju liječnica Zrinka Fabris Miletić i dvije hrabre Dubrovkinje koje su se suočile s teškom dijagnozom, Dubravka Škurla i Dijana Stojanović. Pratite nas na društvenim mrežama i YouTube kanalu, a sve najvažnije vijesti iz grada i županije čitajte na dubrovačkiportal.hr. Hvala na pozornosti. Do sutra. Lijepi pozdrav.